Još jednom lijepi pozdrav, poštovani gledatelji, još jednom dobrodošli u nastavak naše zabivake na kraju ovog ponovno super uzbudljivog dana. Ajde, na neki način ovaj večernji dio svojevrsna ipak kamilica u odnosu na ono što se događalo u onom popodnevnom dijelu, ali svakako kad ukupno zbrojimo, vrlo zanimljiv dan, dan koji nam je zapravo gotovo završio prvu rundu, ostaje još vrlo malo posla pred nama što se tog dijela tiče. Što se tiče ove večeri, uobičajeno sat i nešto pregleda svega onoga što se dogodilo tijekom današnjeg dana sa apsolutnim naglaskom na ispadanje Njemačke sa svjetskog prvenstva, a jasno stižu i nekakve nove informacije, nove vijesti, novi dojmovi iz kampa naše reprezentacije nakon one sinoćne pobjede nad Islandom, nakon što je Hrvatska uzela prvo mjesto u skupine sa svih 9 osnovnih bodova i nakon što od sinoć definitivno znamo da Hrvatska u nedjelju u 12 sati ponovno u Nižnji Novgorodu igra svoju utakmicu osmine finala protiv reprezentacije Danske. Ali idemo korak po korak. Her Anton, Her Joško, Her Mateo, willkommen. Dobro nam došli. Idemo se odmah baciti na posao. Gledali smo, Joško, zanimljiv dvoboj. Dvoboj u kojem Brazil ponovno nije briljirao, ali u konačnici ima dovoljno kvalitete da to poprilično mirno riješi. Pa već smo pričali o prvom dijelu utakmice, dakle svim onim problemima koje Brazil ima u organizaciji igre, pogotovo činjenicom da se i Marcelo ozlijedio nakon Dani Alvesa. S druge pak strane, Srbija do drugog gola Brazila, drugo poluvrijeme, je igrala jedan vrlo kvalitetan nogomet gdje je praktički sabila u kazneni prostor. Brazil je jako dobro imala napadačku strukturu, jako dobro pritiskala po izgubljenoj lopti, imala nekolicinu šansi. I onda iz prekida je susret riješen i automatski je pala kompletna energija, kompletna govor tijela igrača Srbije u tom trenutku su se predali. A to je zapravo, to je 68. je na neki način priči bio kraj. Antone, vi bez obzira na ovih 2-0 i na prolazak niste nam nešto, barem tamo u našoj sobi gdje do fino gledamo, niste nešto oduševljeni sa ovim Brazilom? A ne, nisam. Uopće nisam zadovoljan sa tim Brazilom jer to nije onaj Brazil kakvog ja poznajem, kako sam cijeli život uživao. Reći ću vam samo jedan mali detalj. Kad je posljednji puta Brazil bio prvak svijeta, to je bilo 2002. godine u Japanu i Južnoj Koreji, igrao je u sustavu 4-3-3, a ova trojica napred su bili Ronaldinho, Ronaldo i Rivaldo. E to je razlika između ovoga i onoga Brazila. Ono je klasa do klase i to ona svjetska, vrhunska, nebeska. Ovdje, nažalost, nedostaje te klase. Ne može se Jesus usporediti sa nekim Ronaldom ili Coutinho sa Ronaldinhom. To su razlika nebo i zemlja. Tu jedino Neymar, ali Neymar očito još traži sebe, zato jer im dugo nije igrao prošloga proljeća, zato jer je izišao van iz teške ozljede. Traži se, vjerujem da će se naći do kraja, ali Brazil još uvijek je on za mene jedan od najvećih favorita za osvajanje. Ja moram spomenuti, ko će sutra s Vikijem živ ostati, a Coutinho? Ne. Bi on bio neka svjetska klasa? Coutinho bih usporedio recimo sa Ronaldinhom. A da li je to usporedivo? Očito još ne. Pa nije još. Pogotovo činjenicom da je otišao u Barcelonu iz Liverpoola. Je. Nemoj sad, jednom smo više spomenuli dosta, jednom po emisiji. Nećemo više da ga ne bi prebacilo, kako on rekao Dalić. Mateo, što se tiče suđenja, ovdje je sve prazno. A prazno. Drago mi je da je prazno. Nogometaši Irana su nas u nekim stvarima oduševljavali. Ali Boga mi sudac, dvije utakmice smo ga gledali. On baš neko veliko međunarodno iskustvo. On ima jako puno utakmica međunarodnih, 109, ali on nije sudio neke važne susrete. Lan je sudio finale svjetskog klubskog prvenstva. Barcelona je pobjedila River Plate 3-0 i tu je odlično sudio. Vjerojatno mu je to bila i pozivnica za svjetsko prvenstvo. Idemo se mi vratiti ovim lijepim trenucima večerašnjeg dvoboja Brazila i Srbije. Joško, libero u akciju i ovaj prvi pogodak Brazila iz 36. minute. Da, upravo ono kad smo pričali, dok smo gledali, dakle, sve one probleme koje ima u strukturi, u organizaciji igre Brazil, dogodio se ovaj detalj koji zapravo ide na dušu ovog mladog stopera Veljkovića. On je član onih svjetskih prvaka U20 iz 2015. godine
i to će mu biti jedna velika škola. Ali ja mislim da reprezentacija Srbije ima budućnost. Dakle, ovo što sam ja vidio večeras, oni imaju, naravno, otići će i Ivanović, i Kolarov, i Stojković, i Rukavina. Dakle, oni imaju spoj. Matić je važno da ostane. Dakle, on još u godinama taj karakter treba. Dakle, Tadić, Kostić, Ljajić, srednjih godina, dakle, u naponu snage i nasloniti ove mlade dečke koji su bili svjetski prvaci. Naravno, ako se može svi oni interesni menadžerski lobi koji to u složite. Srbiji, dakle, ako je to moguće, ja mislim da oni imaju budućnost. Ali pokazat ću sad detalj gdje, naravno, Brazil kao tako iskusna ekipa zna kazni. Dakle, loptu... Mišljenju tamo i nije bilo dovoljno materijala za pokazati na bijelu točku. Ovdje možemo još dodati Joško, Švicarska, vidjeli smo ju u dobrim izdanjima protiv Brazila, protiv Srbije, ali ovdje u jednoj utakmici kada oni moraju biti glavna riječ, ponovno jedna priča, odnosno kada moraju voditi glavnu riječ, ponovno priča koja se ponavlja na svjetskom prvenstvu. Pa mislim da je to zapravo priča modernog nogometa. Dakle, malo je ekipa koji mogu kontrolirati obje faze igre, odnosno da imaju jako dobru obrambenu tranziciju. Pogotovo ekipe koje su možda tehnički inferiornije. Recimo, Švicarska je dobro organizirana ekipa, ali puno se bolje osjećaju bez lopte nego s loptom. Vidjeli smo koliko prilika je stvorila Kostarika, ali treba odati priznanje svim novim reprezentacijama koje su de facto u treće kolo ušli bez ikakve nade. Ostavili su zadnju kap znoja na terenu, na ponos svoje nacije. Da, to je recimo na ovoj utakmici, Antone, zapravo bilo vidljivo na samom početku kod intoniranja nacionalne himne. Kad vidite Kostarikance, koliko energije samo u to unesu, jasna stvar da će i tijekom utakmice onda ići do maksimuma. Ma naravno, to se tiče svih koji su bili bez boda, a koji su igrali kao da im se radi o utakmici u kojoj će osvojiti naslov prvaka svijeta. To je danas i bila i Južna Koreja, koja je, možemo pričati o njima što god hoćemo, ali ona je obilježila ovo prvenstvo. Ona je izbacila svjetskog prvaka i oni mogu ići mirno i ponosno kući. Ali to, o tom se radi. Ti mladići ovdje ne igraju za sebe, samo za sebe. Oni igraju i za svoj narod. Za svoj narod. I treba se vratiti kući. Ja znam, ja se sjećam tih detalja. 66. godine Brazil, kad je u skupini ispao, Vicente Feola, izbornik reprezentacije, nije se mjesec dana mogao vratiti u Brazil. A sjećam se jako dobro i razgovarao sam sa imam dragog prijatelja Rudija Belina, nekadašnjeg nogometaša Dinama, koji mi je ispripovjedao jedan detalj najbolje moguće motivacije koja postoji. Ovo su strašne motivacije, ali ova motivacija je stvarno specifična. Ali ta vrijedi i za sve ove ostale. Kad sam odlazio na utakmicu, onda bi me mama na vratima zaustavila pa mi rekla, sine, pazi kako danas igraš, mi i sutra moramo izići na cestu. I to je to. Odlično, izvrsno. I definitivno, ne treba dalje od toga. Ne treba dalje. To je sasvim dovoljno. I sa ovom sjajnom misli, sjajnom pričom Antona Samovojske ćemo na neki način ovo privesti kraju. Još samo da vidimo završno stanje u ovoj skupini, kako to sve izgleda. Švicarska, Kostarika 2-2, Srbija, Brazil 0-2, Brazil prvi sa 7 bodova, Švicarska druga s 5, Srbija treća s 3, Kostarika četvrta s tim jednim njihovim počasnim bodom. Brazil u osmini finala ide protiv Meksika, dok Švicarska ide na Švedsku. Taj par osmine finala, Švicarska-Švedska, se na određen način nalazi onom, recimo tako, donjem dijelu ždrijeba u kojem se nalazi Hrvatska u drugoj fazi natjecanja. Kraj ovog večernjeg programa, do popodnevnog ćemo doći, ali prvo, već uobičajeno, malo priče i minuta s našom reprezentacijom. Avantura po Rusiji se nastavlja. Naši već uobičajeno, kao što idu dva dana ranije u grad gdje igraju utakmice, tako se iste noći vraćaju natrag, bez obzira što to je sigurno fizički zahtjevno. Dalić se drži tog pravila u dogovoru sa reprezentativcima. Vratila se i naša ekipa, tako da tamo negdje u okolici Sankt Peterburga, s jedne od onih lokacija, očekujemo javljanje i kolege Drage Ćosića.
Dobro večer Marko, dobro večer cijenjeni gledatelji. Tako je, vratila se reprezentacija, recimo to, tijekom noći ili rano ujutro u svoj kamp u blizinu Sankt Petersburga i danas je imala svoj uobičajeni trening. Ta iscrpljuća utakmica protiv Islanda ostavila je definitivno traga, pa su trening preskočili Čorluka i Lovren, a nešto manjim intenzitetom radili su Modrić i Perišić koji onako imaju najveće minutaže kod naših igrača na ovom svjetskom prvenstvu. Reprezentacija će ovdje u svojoj bazi ili u svom kampu ostati još sljedeća dva dana. U petak ujutro ima zadnji trening oproštaja domaćina. U poslijepodnevnim satima leti u Nižni Novgorod gdje će igrati utakmicu protiv Danske. Iz tog rada Hrvatska ili ide kući kao što je poznato ili ide u Soči, što se svi iskreno nadamo i priželjkujemo, na četvrtfinale na veliki ogled protiv pobjednika i susreta Španjolske i Rusije. Današnju preskonferenciju, kao što je to isto tako uobičajeno, posjetio je naš izbornik Zlatko Dalić i osim što se osvrnuo na jučerašnju utakmicu protiv Islanda, naravno da je posebnu pozornost posvetio Danskoj, za koju je rekao da je jedna vrlo dobra reprezentacija, da Hrvatsku čeka teška zadaća i da Hrvatska jednostavno mora dobiti Dansku, jer ako to ne napravimo, praktički ćemo se na kraju pitati gdje smo bili i što smo radili. Evo nekoliko njegovih misli. Pa nismo se puno bavili danskom reprezentacijom ovih dana, ali sad ćemo zaista intenzivno početi se baviti. Znamo da se ovako volite reprezentacija, ga je sličan stil kao što je igrao Island, ali mislim da su za klasu kvalitetni, za klasu bolji. Imaju Eriksena koji je zaista sjajan igrač, koji može napraviti puno i koji može nama učiniti puno problema. Ali imat ćemo sad 3 dana vremena da dobro proučimo dansku reprezentaciju, da vidimo sve njihove dobre stvari i slabe stvari. Ali opet stalno ponavljam da se ovisi o nama, o našoj reprezentaciji, i da i dalje moja vjera u nas neograničena, tako da će puno tih stvari ovisiti o nama, ali u svakom slučaju veliki respekt i veliki oprez. Pa nema favorita u toj utakmici, šanse su 50-50, mi nećemo nikoga podcijeniti, bit će tvrda utakmica, teška utakmica, osmina finale i tu će biti mali rizik s obe strane, igrat će se dosta čvrsto. I u taktičkom pogledu imamo vremena jedan drugi za odmorice, za proučiti jedne druge. Možda 2 različita stila igre će biti, tako da onaj ko se nametne, ko nametne svoj stil igre, će imati više šanse. Luka Modrić i Kristijan Eriksen slični su igrači za svoju reprezentaciju, igrači odluke. Sve u igri danaca podređeno 26-godišnjem Tottenhamu u Asu. I on to pokazuje i svojim igrama i koliko im znači. Neće biti nekoga posebnog plana, mi ćemo praviti plan, taktiku, nešto slično smo igrali protiv Argentine. Dakle, cijela momčad mora biti zajedno, cijela momčad biti kompaktna i u tom segmentu igre mi moramo njega zaustaviti i onemogućiti. Neće biti igranje čovjek na čovjeka, to je nemoguće, jednostavno cijela momčad mora raditi fazu obrane, ja to stalno ponavljam da nije faza obrane samo kod stopera i toga čovjeka koji će paziti na Eriksena u fazi napada. Kad Danska napada, mi moramo biti svi za lopte, svi u bloku i to je rješenje. Drugo rješenje ne postoji. Dakle, blok, kompaktnost i sve ono što radio Miho, te može kazniti. Pa moramo biti konkretni u fazi napada. Znači, više dubinskih lopti. Gdje smo bili, šta smo radili, ništa. Mjesec dana po Rusiji hodali. Mogu smo se kupati. Svi mi zajedno. Ja tako mislim sad, vi kako ćete. Jer ja sam stalno govorim da vjerujem i da možemo i da jesmo. Ako ne prođemo, bit će nam svima žao i što će reći, zna reći Iro, bit ćemo nesretni starci. Da, evo dakle, čuli ste našeg izbornika Zlatka Dalića. On je osjetio potrebu da još jednom kaže da ne postoji apsolutno nikakva teorija zavjere, niti ga je netko zvao, niti mu je netko naređivao da Luka Modrić mora igrati u toj utakmici. Ako je neko iskren s novinarima, ako je neko otvoren u komunikaciji, onda je to Zlatko Dalić. Rekao je, možete slobodno pogledati moje telefone, ja sam na nepoznate brojeve, najavljam, prema tome nikakva FIFA, nikakva Argentina, nitko jednostavno nije zvao. Luka Modrić je igrao samo zahvaljujući našoj odluci i našem promišljanju.
pitanju. Na kraju još samo, Marko, recimo da je Hrvatska sa Danskom do sad igrala 5 puta, da obje reprezentacije imaju po 2 pobjede, jedan put je bilo neodlučeno. Mi pamtimo da kako onu 96. 3-0, to je bila prva naša pobjeda i zadnja je naša pobjeda 2004. godine kada smo igrali, gdje su Šokota i Olić bili strijelci, a u onoj utakmici u Sheffieldu 96. mnogi se sjećaju kako je Davor Šuker uništio Petera Schmeichela na vratima danske reprezentacije. Danas, evo 22 godine kasnije, njegov sin je na vratima te ekipe. Prema tome, nadam se da ćemo mi naći u toj utakmici u Nižnji Novgorodu nekog svog novog Šukera. Ovo je odličan šlagvort za našeg Antona Samovojsku da se još malo prisjeti tih sjajnih dana iz Sheffielda. Evo, za sada toliko iz Rijepina. Hvala kolegi Ćosiću. Anton je već spreman, već se vadi oružje, što bismo rekli, ali prvo, prije svega, Zlatko Dalić i dalje zapravo oduševljava sa svojom realnošću, prisebnošću, ali sa svojom iskrenošću. Pa naravno, on je takav kakav je i on ne prodaje tu nekakve prazne priče. On je to, kakav ga mi vidimo ovdje, on je takav. Ja ga doista mogu reći da ga poznam, ali privatno da ga poznamo. Privatno, znači izvan nogometnog igrališta. On je takav kakav je. S njim se može fino pričati, ugodno, uvijek će sve reći, odgovorit će na sva moguća pitanja, uvijek će biti dostupan. Nije nekakav lik koji ono, uživa sam u sebi i svome egu. Ne. Normalan čovjek. Najnormalniji čovjek. Ali mi moramo vidjeti drvo od šume. Dakle, Zlatko Dalić je normalan čovjek. A zamislite, mi cijelo vrijeme pričamo kako je to čudo. To pa, govori u prilog kako na neke druge stvari. Tako je, na neke druge kriterije. I sad dođe jedan normalan čovjek, normalna osoba, zdrav, pošten, kvalitetan Hrvat. I sad mi to veličamo. Naravno, takvi trebali biti velika većina, ali obzirom kakva iskustva imamo, naravno da pušemo i na hladno, pogotovo mi s ove strane ekrana smo sretni da imamo jednu takvu osobu na ovako važnoj, pa i društvenoj poziciji. Ne, Marko, to je ovako, ne, to je recimo uloga izbornika u životu jedne zemlje, osobito nogomet reprezentacije, naravno, izbornika, je iznimno velika, iznimno velika. Nas je malo, mi smo mala zemlja, a nogomet volimo beskrajno. I sad njegova komunikacija izbornika sa najvažnijim ljudima, ljudima koji će prenijeti sve to javnosti, pa ona mora biti najbolja na svijetu. Pa mi smo svojedobno Širu Blaževića mogli zvati u ponoć i u jedan ujutro i on bi spremno odgovarao na sva naša pitanja. Ja čak mislim da to nije dobro. Ali to nismo iskorištavali. Ja čak mislim da to nije dobro. Ali ajde, sad kad vidim da ste raspoloženi, pa možemo malo i proširiti priču. Mislim, nema tu neke velike filozofije, Joško. Ako ćemo uspoređivati reprezentativni i klubski nogomet, odnosno izbornika sa nekim klubskim trenerom, daleko veći utjecaj ima čovjek koji je na klubskoj razini. I zato taj klubski nogomet je na neki način i kompliciraniji i složeniji, ali u konačnici vjerojatno i kvalitetniji. Reprezentativni za sebe vuče neke druge stvari, možda kvaliteta nije takva, ali tu igraju države. I to privlači još jednu posebnu navijačku emociju i sve skupa što vuče to za sobom. I te emocije znaju otići u ekstreme, od gore do dolje za čas. Ali ovdje imamo jednog čovjeka koji od početka vrti jedno te istu priču i ništa se ne mijenja. Ni nakon Ukrajine, ni Grčke, ni Perua, ni Meksika, ni ovog, ni ovog. Ni sada, stalno je sve isto. I to je, što ste rekli, trebalo biti normalno, ali nije. Da. I zato se i dalje mi čudimo. Pa naravno, on ne vrti priču, nego on je to što jest. On je autentičan. Dakle, Zlatko Dalić je takva osoba i kad gubi i kad pobjeđuje. To je ono što bi trebali težiti da budemo svi. Ne samo u nogometu, nego općenito u društvu. Prema tome, šta god se dogodilo, ja znam da će on sa svojim momcima, ovo što si rekao, puno je lakše u klubu stvarati nekako i automatizme i momčadski duh. Imaš više vremena, to je tako je. S druge strane, ona reprezentacija koja se najviše približi nekakvom momčadskom duhu, odnosno kvaliteti momčadske igre na tom nivou, će biti uspješnija. Prema tome, ja sam siguran da će oni dati sve od sebe. A isto tako, ja dobro znam koliko faktora utječe na konačan rezultat, pogotovo u jednoj utakmici. Dobro, da sad malo pojednostavimo, hoćemo mi dobiti u Dansku ili? Pa malo prije si ti rekao da ćemo biti u finalu, nemoj sad mene gurat negdje. Ja sam uvijek optimist, ja kad vidim ovakav duh, a znam kakvi su naši igrači, kakve su individualne klase, vidim kako su se saživili sa svojim stožerom, sa svojim izbornikom, ako Bog da uz malo sreće. Pa i gledamo večeras Brazil, kako se muči, gledamo Njemačku koja leti već sa Lufthansom kući, jel?
Pa naravno da sve to kad zbrojimo da je naš optimizam sve jači, ali trebamo biti ponizni i skromni. Jedna od dobrih ovih fora je da će se vratiti sa onim low cost. Antone, vaš kratak pogled prema Danskoj. Idemo i dalje. Stara priča. Utakmica po utakmica s optimizmom i pozitivom. Pa Danska je vrlo nezgodna reprezentacija. Odnosno, ima li neka priča već kada je Ćosić tamo bacio jedan centaršut iz... Pa ne, ali oni bacio priču sad prema Engleskoj 96. godine i nema tu nekakvih velikih priča. Ne. To je bila... Rano. Možda imamo Šukera juniora u reprezentaciji. To je bila jedna fenomenalna utakmica sa stvarno sjajnim pogodcima, osobitom sa tim lobom, potkubavanjem lopte i lobom Šmajhela, ogromnoga, velikoga. Svakako treba izvući. Apsolutno. Ne, ali ja mislim da evo, Danska je stvarno, oni su direktni, oni su agresivni, oni su vrlo tvrdi, to svaki duel boli sa Dancima, jel? Ali ja vjerujem da mi imamo rješenja za njih i ja vjerujem da mi ih možemo pobijediti. A gotovo sam i siguran da ćemo ih pobijediti. Ovdje je još jedna stvar, Mateo, jako puno pitanja kod tih žutih kartona, ovog, onog. Pa vam još jedan porazjasniti onu situaciju. Znači, nije Brozović dobio drugi žuti, to je žuti Čorluk, i tu nikad nije bilo neke dileme što se tiče FIFA i naše reprezentacije. Bilo je dileme u početku, pa čak je FIFA izbacila i službeni zapisnik, odnosno rapor sa utakmice gdje je bilo tako, pa su naknadno to ispravili. Znači, Brozović nema dva žuta i može igrati u sljedeću utakmicu. Žuti kartoni se brišu? U polufinalu. Dobro. Čisto da resetira, znamo da ne bi bilo nekih nejasnoća. Mi ćemo se sad malo vratiti na onu sinoćnju utakmicu. Pripremili smo neke stvari. Nismo išli nekakvu dublju analizu i zbog sastava te momčadi, jer nije realno očekivati da oni se pojave ponovno na terenu, barem ne na ovom svjetskom prvenstvu, ali neke stvari smo svakako, gospodo, htjeli naglasiti. Prva stvar od njih je Milan Badelj, koji je jučer proglašen za igrača utakmice i koji je Joško nagrađen za svoj stav, ponašanje i rad tijekom ovog svjetskog prvenstva i najavio da se on može, mora, treba vratiti u prvu postavu protiv Danske. Ja Milana Badelja nikad nisam doživljavao nego isključivo članom prve 11-orice, dakle standardnim nogometašom, jednim od senatora. Dakle, to je dečko koji apsolutno je uvijek u duhu ekipe. Ja bi uvijek volio kao trener imati takvog igrača i pogotovo takvog čovjeka u rosteru. Ovo što je on pokazao... ovu loptu proslijedio. Njegova jedina eventualna pogreška na utakmici je bila na jedna izgubljena lopta gdje još nismo sigurni je li bio prekršaj, vjerojatno nije. Moramo pohvaliti Filipa Evanca koji je poslao dobro pitanje. Joško je već odgovorio, ali da čujem, Antone, i vaše mišljenje. Vidite li Badelja u startnoj postavi protiv Islanda s obzirom na ovu odličnu postavu? Da, sad je to... U startnoj postavi protiv Danske. Ne, to je veliko je pitanje, naravno, zato jer je tercet Brozović, Modrić, Rakitić funkcionirao gotovo besprekorno u utakmici s Argentinom. I sad je tu vrlo delikatna situacija. Badelj je apsolutno izvanredan igrač, to nema nikakve dvojbe. Badelj je prekrasan čovjek. Ja sam razgovarao sa Frankom Arnesenom, koji je bio direktor Hamburgera kad je Hamburger HSV kupovao Badelja i kada je Badelj tamo došao i možda je prošlo nekakva 2-3 mjeseca kako je on bio u Hamburgu i pa bi Frank Arnesen kazao, Arnesen je bio briljantan nogometaš u danskoj reprezentaciji, koji je o Badelju samo komplimente nizao, kompliment do komplimenta. Pa neću pripovijedati kako igra u Fiorentini. Ali... On je zamijenio Davida Storija pokojnog na poziciji kapetana momčadi. Dakle, nimalo ugodna situacija. Tako je, nimalo. To dovoljno govori koju on težinu ima u svakoj ekipi u kojoj je bio. Da, vidjeli smo njegovih dva, mislim, dosadašnja dolaska na pres konferenciju, to definitivno ostavlja nekakav priča. On apsolutno može, apsolutno može. E sad je samo pitanje za što će se Dalić odlučiti. Jer on može, naravno, može funkcionirati glatko ako ćemo igrati sa četvoricom veznih igrača. Do sada se je dobro odlučivao, pa ćemo vjerovati da će tako i nastaviti. Ta priča je bespredmetna. Šta mi ovo cijelo vrijeme govorimo? Mi smo momča, dakle, Dalić šta odluči, on stoji iza toga i mi znamo da je on to odlučio zato što je skautirao, zato što ima svoju ideju. I dobro je iskomunicirao prema igraču. Tako je, i Badelj, i Brozović, oni svi zaslužuju igrati. Može 11, ovisno o protivniku. Prema tome, to su slatke brige. Još jedan koji je sinoć pokazao da može je Lovre Kalinić, koji je
već prije nekoliko navrata, nekoliko utakmica uskakao na to mjesto prvog vratara, sada je ponovno dobio priliku na... Ovako ne, ovo je jedinstvena reprezentacija. To je taktika smišljena upravo za to što njima odgovara. I to je nevjerojatno. Oni imaju najboljeg bacača auta valjda svih vremena na svijetu, ne? To je neviđeno kako će ovaj baca. I molim? A Rory Delap stok. Je, odličan je, da. Ali je ovaj je bolji. On nije bio na reprezentativnoj razini. Ali ovaj pogodi što hoće. Ne. Ovaj pogodi čovjeka na korner liniji, ovaj pogodi čovjeka u srcu 6 kaznenog prostora, pogodi sve što hoće. Tu imam jedno pitanje za Matea Beusena. Došlo je par upita gledatelja. Mateo, kažu, zašto neko od naših nestane na out liniju pa tako oteža Gunnarssonu posao? Pa zato što ne smije stati. Znači, po pravilima kod izvođenja ubacivanja, svi suparnički igrači moraju biti najmanje 2 metra udaljeni od izvođača. Hvala lijepo. Kratko, jasno, objašnjeno. Pa to je to. Pitanje broj 11. Pitanje još jedno našeg gledatelja, Karlo Gulan. Tko vas je kod Hrvatske najviše iznenadio, a tko najviše razočarao u ovoj utakmici protiv Islanda? Nije naveo, možete obojica, možete se dogovoriti, par, ne par, kako god hoćete. Ne, ja ne bih rekao iznenadio, ali najviše me razveselio Pivarić. Stvarno, doista. Ne, jučer kad smo razgovarali o toj utakmici, onda sam ono u prvom času kazao da Badelj, Paletica, pa ovo Kalinić, oprostite, Kalinić, pa Pivarić, ovaj Perišić, zato jer je postigao taj pogodak koji može biti presudno bitan za dalje utakmice, ali igrač koji me razveselio još je bio Pivarić, koji je stvarno dobro išao tom desnom stranom, koji je prekrasno reagirao kod našega prvog pogotka, uspio vratiti tu loptu natrag i Badelj onda to realizirao. Ovaj drugi segment, da ga spominjemo ili ne? A drugi segment? Razočaranje nekako. Ne bih razočaranjima. Ne bih. Dakle, mi možemo samo individualno secirati ove igrače. Njima sustav, odnosno automatizam, nije pomogao jer ga nije bilo. Prvi put igramo. Prema tome, mogu ti sad nabrojati kako je ko igrao. Apsolutno, pošteno. Stalno ih spominjemo kao momčad, pa ajmo ostaviti ponajviše na toj razini. S time podvlačimo crtu pod Islandom. I što se tiče taktike, analize i svega drugoga, i ostavljamo zapravo taj prvi krug iza nas u najvećem dijelu, s tim da imamo još dvije onako fine stvari koje su se dogodile nakon utakmice protiv Islanda. Stalno spominjemo tu dobru atmosferu, pa evo i ovo će to dokazati. Evo što se dogodi kad imate Domagoja Vidu u momčadi, spremnog za igru, nema kartona, odlučite ga odmoriti, a on ima toliko viška energije. Onda se dogodi ovako nešto. Daj u lice. Uvijek veseli i preveseli Domagoj Vida, jedan od ljudi koji definitivno su zasluženi da dobru atmosferu u našoj reprezentaciji, jedan od onih kojeg mi novinari isto tako strahovito volimo i cijenimo, jer ja se ne sjećam kad je on recimo odbio dati neku izjavu. Ne voli kad se njega stavlja u prvi plan, ali ono kad je najteže, kad je nešto loše, većinom je među prvima koji će doći. Anton Samovojska je spomenuo Pivarića i nahvalio ga, apsolutno zasluženo, sa onom asistencijom, sa dobrim dojmom. I kad tako odigrate, onda morate neke stvari pretrpjeti nakon utakmice. Bravo, Piva! Kako je? Snimaj, sve snimaj. Bravo, Piva! Sve snimaj. Prva utakmica za tebe, kako si ti to vidio? Opet lažno. Ajde, prođi. Eto, neka čovjek mora biti strpljiv da bi mogao reći pokoju pametno, ali kažem, to je tako. Kad odigrate, morate biti spremni na sve što vas čeka nakon toga, ali opet dokazi da sve štima među njima i da je sve dobro. Ja se nadam da će nedjelja to potvrditi rezultat. Tako se mi svi skupa nadamo. Dobro, za danas toliko što se tiče naše reprezentacije. Imat ćemo dovoljno vremena, odnosno ima dovoljno vremena do nedjelje. Mali podsjetnik, sutra je završni dan ovog prvog kruga prvenstva. U petak je dan pauze. U to vrijeme će za Bivaka zapravo biti pregled svih golova iz ovog prvog dijela. Onda jasno kreće dalje osmina finala koja se igra kroz 4 dana. Subota, nedjelja, ponedjeljak i utorak. Hrvatska, opet napominjem, u nedjelju u 20 sati. Sad se vraćamo na ono što smo obećali. Vraćamo se na popodnevni dio, na onaj sjajan dio današnjeg dana. Krećemo sa utakmicom Koreje i Njemačke. 2014. Njemačka 2018. Antone, idu kući nakon prvog kruga. Da, to je vrlo zanimljiva statistika, baš kao što je i Njemačka, zato jer Njemačka je cvala
u svim ovim prethodnim godinama. Od 2006. pa nadalje svoga vlastitoga svjetskog prvenstva, oni su bili u 6 polufinala najvećih natjecanja. 3 puta su bili u polufinalu europskog prvenstva, 3 puta u polufinalu svjetskog prvenstva i jednom svjetski prvaci su bili. Jednom taj plasman u finale im je donio i naslov prvaka svijeta. I sve je to bilo pod Levom. Međutim, ja nemam pojma što je radio Lev u zadnjoj godini ili u zadnje 2 godine. Jer ja gledam te 3 utakmice ovdje i ja ne vidim uopće njegovu momčad. Ja sam tu vidio da je mnogo igrača defiliralo, da su mnogi mijenjali pozicije, da se prvo igram malo sa Millerom, pa onda igram bez Millera, pa onda pokušavam igrati bez centarfora klasičnoga, pa onda igram sa klasičnim centarforom. Ne znam, meni Njemačka je bila uvijek poznata po nekim stvarima. Ona je bila poznata po tradiciji koju je poštivala. Njemačka je reprezentacija uvijek morala imati najboljeg vratara, najboljega, neko se to zvalo centar, half danas stoper, najboljeg jednog razigravača i naprijed je morala imati špicu, jednu os, to je bilo uvijek jedan nekakav visoki igrač koji je igrao izvanredno glavom, zato da ti proširi mogućnosti. A tebi danas kad momčadi igra ovako zatvoreno kao što igra na ovom svjetskom prvenstvu, tebi treba bezbroj mogućnosti da rješavaš probleme. Jer ti na takve obrane, kad se oni slože, a oni se najčešće slože čak u nekakav 6-4 blok, 2 bloka 6-4, nema čak ni još nekakav jedan ili dvojica napred, nego se tako, upravo tako slože, da ti otežaju put do stvaranja nekakve prilike za gol, ti moraš imati odličan udarac izvana, ali da bi došao do toga, ti moraš osloboditi malo prostora. Znači, tu mora se fino, brzo i fino razigravati. Ti moraš imati nekakve fine driblere na krilnim bočnim pozicijama i moraš imati jednog čovjeka unutra koji može odlično igrati glavom, da možeš i centar šut, ne samo nekakvu paralelnu, nisku, jaku loptu. A Joško, dugo je Lev trajao, imao je jako puno vremena, imao je fantastične uspjehe, ali ovo vjerojatno znači kraj te njegove ere na mjestu njemačkog izbora? Pa ja nisam siguran. Poznavajući njihov mentalitet, odnosno sustav, možda on i ostane. Zašto? Dakle, ovo je ipak premali uzorak. Jedno natjecanje u kojoj su se dogodile 3 utakmice koje definitivno su pokazali niz slabosti. Međutim, u ovoj utakmici oni su imali i posjed i šanse i sve. Međutim, ono što nije bilo dobro u sve 3 utakmice, oni su svoju igru temelje na vrhunskom posjedu, visokom presingu i reposjedu. Dakle, da se brane svih ovih problema koje su imali ove 3 utakmice. To je izostalo i onda smo vidjeli svu ranjivost njihovih stopera na širokom prostoru. Dakle, oni su osvojili prošle godine, ako se ne varam, kup konfederacija. I to nije baš neka reklama za to natjecanje, jer opet onaj koji je osvojio kup konfederacija ne može biti svjetski prvak. Ali su prije toga bili svjetski prvaci i osvojili su svoju kvalifikacijsku skupinu, nisu imali korner protiv sebe. Dakle, teško mi je sad pričati, međutim, činjenica je da ja isto mislim da je tamo i po klubovima i u reprezentaciji da je se počeo zapostavljati ono što je srž i esencija nogometa, to je onaj talenat, onaj sirovi talenat. Dakle, ja znam da je statistika važna, da su video analitičari krucijalni, međutim, razliku su uvijek pravili ovi koji imaju predznak DR. Idemo mi sada u samu Njemačku pokušati možda doznati još koju informaciju, jesu li već i njemački mediji, i njemački analitičari detektirali nekakvu glavnu stvar ili neke stvari koje su dovele do ove ipak katastrofe za njemački nogomet. Na telefonu imamo kolegu Matića iz Deutsche Wellea koji je recimo tako standardni dojavljivač Hrvatske televizije zanimljivih stvari iz Njemačke. Kolega Matić, dobro večer, dobrodošli u Zabivaku i ajde pokušajte nam malo dočarati kakva je trenutno atmosfera u Njemačkoj nakon što je njihova reprezentacija ispala sa svjetskog prvenstva. Dobro večer, pa atmosfera je prilično loša. Zapravo je katastrofalna. Njemci su svjesni da su doživjeli debakl na svjetskom prvenstvu. Debakl koji nisu očekivali nakon titule svjetskih prvaka i velikog trijumfa prije 4 godine, pogotovo one grandiozne pobjede protiv Brazila od 7-1. Međutim, to je taj optimizam i to veliko očekivanje možda je i na drugoj strani samo dokaz njemačke prepotentnosti i određene arogancije i ignoriranja samih činjenica da njemačka nogometna reprezentacija, koja je doduše godinama bila pojam suverenosti na nogometnim travnjacima,
U proteklih praktički godinu dvije ne pokazala niti jedan jedini suvereni nastup. Vaš gost je bio apsolutno u pravu kada je rekao i postavio pitanje što je radio Joachim Löw u zadnjih 12 mjeseci, u zadnjih godinu dana nakon kvalifikacija. To se pitaju njemački komentatori večeras. Oni su ga praktički pokopali i rekli da je vrijeme za novi početak. Naime, oni u svojim analizirima naglašavaju samo činjenicu da Löw očito na turnir nije došao sa svojom ekipom i sama činjenica da je ova tri nastupa isprobao cijelo brdo igrača, sve kadrovske alternative koje je imao i još uvijek nije došao do ekipe koja je u stanju pobijediti i pokazati na terenu ono što je Njemce od uvijek krasilo. Oni nisu imali ni tempa, nisu imali ideje, a nisu ni pokazali nikakvu opasnost za postizanje gola. I naravno, logična konsekvenca, ispadanje sa svjetskog prvenstva prvi put za Njemce u fazi natjecanja po skupinama, što će sigurno imati neke posljedice. Löw doduše u svom večerašnjem nastupu na televizijskoj postaji CDF nije kategorički rekao da će se povući, ali nije kategorički ni rekao da se neće povući. Zvučalo je više kao oproštaj. Predsjednik Njemačkog nogometnog saveza Grindl već je rekao da će biti naravno velikih posljedica, ali tek nakon sportske analize sa sportskim direktorom Oliverom Bierhoffom. Da, to je sasvim sigurna stvar da Njemački nogometni savez neće nešto donositi onako na brzinu, što bi se reklo. Zanima me da li se možda sad povlače one stvari koje su se događale prije turnira i ovo nepozivanje Sanea koji je igrač sa to nekakvom izuzetnom pojedinačnom kvalitetom. Pa je ona priča koja je vjerojatno ipak narušila malo atmosferu unutar reprezentacije vezana uz njihove reprezentativce turskih korijena. Naravno da je to jedan važan aspekt samih priprema. To je stvar koja utječe naravno i na same igrače koji su u centru te priče. Radilo se konkretno o Özilu i Gündoganu, njemačkim reprezentativcima turskog podrijetla, koji su se fotografirali posljednjih mjeseci sa predsjednikom Turske Erdoganom, ne po prvi put, ali ovaj put naravno u jednoj sasvim drugoj atmosferi i tenzijama koje su prisutne na odnosu između Njemačke i Turske, između same kancelarke Merkel i Erdogana, koji je u nekoliko navrata čak i predbacio naci metode. Nedavno je Erdoganu zabranjeni nastup u Njemačkoj na predizbornim skupovima. To je sve naravno utjecalo na stvaranje određene atmosfere skepse prema dijelovima momčadi i to je jedan od razloga zašto se javnost s vremenom pomalo počela udaljavati od momčadi. 2006. ta njihova ljetna bajka, svjetsko prvenstvo na domaćem terenu, to je bio trenutak kada su navijači i ekipa bili praktički jedno tijelo. Bili su jako blizu. Nakon toga su se počeli udaljavati. Svjetsko prvenstvo u Brazilu, naravno veliki trijumf, to povezuje, stvaraju se veze, naravno u trenucima uspjeha. Međutim, posljednjih godina ta veza je opala. Radilo se naravno i o samim nastupima Elfa, koji je daleko bio od stare suverenosti. Radilo se o igračima koji su pomalo ostavljali dojam da su previše siti, da nemaju više motiva, iako su imali historijsku šansu obraniti titulu svjetskog prvaka. Naravno, to je cijeli koloplet tih okolnosti. Nepozivanje Sanea, naravno, još jedan aspekt, jedan takav igrač koji je uvijek u stanju izvesti nešto nepredvidljivo, sigurno bi dobro došao ovakvoj njemačkoj reprezentaciji. Možda je još zanimljivo samo spomenuti za gledatelje HTV-a da u večerašnjim analizama, ono što smo uvijek mislili da je tipično za nas na jugoistoku Europe ili na jugu Europe, ovim nogometno euforičnim nacijama, mnogo analitičara, čak i ozbiljnim medijima, uspostavlja vezu između stanja u njemačkoj reprezentaciji i stanja u Njemačkoj kao zemlji, konkretno njemačkoj vladi. Kaže se praktički da je paralela da se i vlada i reprezentacija sastoji od puno talentiranih dijelova koji jednostavno ne harmoniraju i da je zapravo njemačka reprezentacija samo odraz trenutnog stanja u Njemačkoj, loše raspoloženje, skepsa prema državnom vrhu i naravno možda znate da bi Njemačka možda trebala pokazati malo više poniznosti u odnosu prema drugima i nogometno i politički, jednostavno shvatiti da se i drugi razvijaju u nogometnom pogledu, da i druge reprezentacije naravno imaju šanse za osvajanjem titula svjetskog prvaka i da njemački elf naravno ne može doći na turnir u Rusiju sa pretpostavkom da će tek tako obraniti titulu svjetskog prvaka, a upravo je to ono što njemački komentatori predbacuju i Löwu i igračima. Kolega Matić, hvala puno na ovim informacijama, hvala puno na javljanju u našu Zabivaku. Možda se i čujemo još ovih dana. Hvala svakako i doviđenja. Hvala, pozdrav. Evo, Antone, definitivno na tragu ovoga je jasno da će se stvari mijenjati s Levom ili bez njega, jer imali, pa oni su ovako, oni ne vole mijenjati. Oni ne vole, osobito ne vole
donositi odluke nekakve naprečac. Oni su prvoga izbornika imali 1926. godine, bio je to Otto Nerz. I od toga Otta Nerza do dana današnjega, to su 92 godine su prošle, oni su promijenili, Lev je 10. izbornik njihov, 10. izbornik. A Dalić je naš 13. izbornik u koliko, 28 godina. Puno manje, u 28 godina. Ništa ne donose oni samo ovako, od oka. Međutim, u nekim trenucima posežu za doista radikalnim mjerama. Kad im se dogodilo taj slučaj da su na europskim prvenstvima počeli ispadati prerano već u skupinama, to je jedan od tih je bilo 2004. godine u Portugalu, nakon toga su napravili jedan totalni rez. Ali u svakome segmentu, do omladinskih svih ovih škola i svega, i krenuli su u novo. I to novo im se apsolutno isplatilo. To novo su svi ove, to je bila njihova mlada reprezentacija, to su svi Ezil, Kedira i svi ti igrači koji su došli nakon toga. Nije nemoguće i da sada uđu u nešto tako. Jer igrača imaju. Sjajna mi je poveznica sa situacijom u državi i situacijom u državnom timu. Mi bi onda tom logikom trebali igrati kup napuštene ciglane, a ne proći prvi krug sa 3 pobjede. Dobro, iznimka koja potvrđuje pravilo, možemo to i tako gledati. Pričat ćemo sigurno još o Njemačkoj, bit će i sigurno još iznenađenja kao što ih je i bilo kroz povijest kada je sport i nogomet u pitanju. A kako to uvijek biva, internet obožava kada izgube favorite bez obzira za koju reprezentaciju navijali, tako da društvenim mrežama su već počele kolati brojne duhovite montaže. Nije lako Njemcima, ali njihovi protivnici uživaju. Pa evo recimo Brazilci koji definitivno nisu zaboravili onaj teški poraz na domaćem terenu. Ovo je reakcija televizijske kuće iz Brazila. Ahaha, koliko god je išlo do kraja. Pisali su prije utakmice sa Srbijom, nije im se osvetilo. Njemački dres, vrlo naglo je pala cijena, tako da sasvim sigurno ako ste kolekcionar, nakon ovog poraza ćete vrlo jeftino doći do njega. Poraz je teško pao i Dirku Novickom, košarkaškom plavom anđelu, kaže da je bez riječi i da će mu trebati vremena da dođe sebi. Ovo je navodno nova verzija meksičke zastave. Neizmjerno su Meksikanci zahvalni Južnoj Koreji na herojskom pohvatu. Bilo je sjajno vidjeti njihove navijače i njihove emocije danas na utakmicu dok su bjesomučno tražili informaciju ima li tamo gola ili nema. Njemačka se oprašta od snova novog svjetskog prvaka. Ovo je jasno parodija na brzi i žestoki. Pehar ode u jednu stranu, Njemačka nekim drugim putom. Ali evo, utjeka za njih, nisu ostali praznih ruku, certifikat za sudjelovanje sigurno na putu tamo u Njemački nogometni savez. Ima to još strašnih priča od toga da im stvarno ne ide u Rusiji da podsjeća na 45. To je kod nas uvijek aktualno. Italija već odavno otišla, Njemačka gotova, a Japan se još drži. Bez uvrede ikom, ali to smo stvarno morali spomenuti s obzirom da lako se nama smijati, naravno, opet to kažemo, Njemcima nije ni malo lako, međutim nekako, opet ako se vratimo na povijest, oni znaju povući prave poteze, pa ne sumnjamo da već prilikom idućeg natjecanja ćemo opet računati na njih. Jedino što se dogodilo nakon 38. nakon što su ispali prvom krugu, da, bilo je ne to. Daj Bože. Ali valjda nećemo, ne daj Bože, stvarno, nećemo tim putem. Dobro, još moramo pogledati kako je to prošlo na dvoboju Meksika i Švedske. Tu i završilo je sa ovih zaista visokih za Meksikance neugodnih 3-0 za Švedsku. Kažem, tu su njihovi navijači proživljavali prave onako drame na samom kraju. Je gol, nije gol, pa su i gledali, ali u konačnici se to za Meksiko sve to sretno završilo i kao drugi idu dalje u osmini finala igraće protiv Brazila. Joško je spomenuo u prvom dijelu da iz ove utakmice i mi možemo izvući dosta pouka. Tako. Uoči dvoboja s Danskom. Ako povučemo paralelu sa skandinavskim, dakle Švedskom, odnosno skandinavskom državom u smislu kako se dobro brane, kako su fizički moćni i kako dobro ide u tranziciju. Malo imaju drugačiju strukturu napada, igraju sa dva centralna napadača, jako visoka i dosta pokretljiva. Za razliku od Danaca koji igraju sa jednim centralnim napadačem, dva bočna, Sisto i Paulsen koji su kvalitetni u kreaciji jedan na jedan, odnosno Eriksenom. Dakle, ovdje ću pokazati situaciju kako su zapravo kažnjavali taj visoki posjed Meksika, odnosno po oduzetoj lopti, kako su dobro kontrirali i koristili situaciju što je Meksiko igra sa 3 stopera u zadnjoj liniji, odnosno uvijek je po jednom boku ostajalo previše prostora, pogotovo po prostoru iz Alvareza
koji je bio desni stoper, odnosno kad po izgubljenoj lopti Meksikanaca igrali su jako visoko Meksikanci, puno rizika, ali mislim da će protiv Brazila oni doći u poziciju da mogu igrati ono što su igrali protiv Njemačke, će biti bitno drugačija. Drugačija utakmica, Antone, i ono što će nas sigurno čekat protiv Danaca, to je ta jedna iznimna organiziranost i mirnoća. Tu nema ono što se događa kod nas, gore pa dolje. Kod njih je ravna crta. Ne, to je sve točno, ali su oni meni malo atipični u odnosu na ono što oni igraju, a tu atipičnost daju im ta dvojica bočnih igrača, Sisto i Poulsen. Da, to su ono, stvarno atipični. Ja, u utakmice koje smo gledali do sada, oni su dosta su prpošni. I baš ne vole se pretjerano ni vratiti natrag. I možda se to može iskoristiti. Taj Poulsen je čak... Dobro, nek se vraća. Nek se vraća, jel? Već je učinio dva kaznena udarca. Samo ga čekamo. Skrivio. I Eriksen je taj njihov treći igrač, koji je stvarno jedan od najboljih playmakera na svijetu ovoga časa. Za njim je fenomenalna sezona u premiershipu. Fenomenalno igra doista u tom Tottenhamu. I zadnje utakmice u reprezentaciji igra stvarno izvanredno i mnogo zabija. Mnogo golova postiže. On je strahovito opasan u dva detalja. U prekidu, u slobodnom udarcu, jer odlično izvodi slobodne udarce. I drugi detalj je, on traži rješenje u kombinaciji, a ne u visokoj lopti koja ide prema napadu. To smo vidjeli ovdje recimo i kod Forsberga, u tom smislu sličan igrač. I tu su oni meni malo drugčiji, ali sve ovo što kaže Joško, sve su drugo isti. Sve. Mi ćemo njih do nedjelje razotkriti u analizama maksimalno. Do kraja, da. Tako je. Ono što je važno, Eriksen je sjajan igrač, ali treba razlikovati njegovu poziciju igru u Tottenhamu, u drugčijoj organizaciji, igre drugčije strukture, Dembele kranjega, Dele Alli u međuprostoru, rotacije, dakle, sa visoko podignutim bokovima. Ovdje je to nešto drugačije. Njegovu klasu mu niko ne može uzeti. Međutim, mislim da će on biti bitno manje važan u smislu igre u odnosu na ono što je u Tottenham. Imamo još jednu situaciju vezanu uz utakmicu Švedska-Meksika. Dakle, blok Šveđana, oduzeta lopta i opet tranzicija, opet će biti ovaj al. Prekršaj, ali je prekršaj činjen i mislim da je ovo ispravna odluka. Dobro, još jedna situacija nam je ovdje ostala, jedna vrlo zanimljiva primjena VAR-a. Ma stavi guardando il culo quella? No! Attenzione, adesso l'arbitro ha fatto il cenno del monitor, se non ho visto male. Ecco qua il gesto di nuovo. Attenzione, vediamo il provvedimento da parte dell'arbitro. Rosso! Ma tu dici che non ho fatto niente! Te lo giuro, non ho fatto niente! Non ero io che guardavo il culo, era il culo che guardava me, te lo giuro! Prima la vara, vredo? Voglio via biti ovdje. Pa vama je najbolje ovdje. Ne, nego ovo. Vama je ovdje najbolje. Ne, plaža i to. Voli ti Mateo baci toko. To mu je još jedino ostalo. Kako bi tek od njega išla primjena vara. Svega bi tu bilo. Dobro, idemo podvući crtu pod skupinu F. Da vidimo to završno stanje, pa ćemo onda i najaviti ono što nas očekuje sutra, zadnjeg dana prvog dijela prvenstva. Što se skupine F tiče, Švedska prvo mjesto sa 6 osvojenih bodova, koliko ima i Meksiko, ali u onom konačnom zbroju golovi i sve ostalo, Šveđani su bolji, Koreja treća, Njemačka kao četvrta i već smo rekli Švedska u osmini finala igra sa Švicarskom, dok Meksiko ide na dvoboj s Brazilom. Što se tiče tog sutrašnjeg dana, već sam rekao, završava se prvi dio, igraju skupine G i H, pa da vidimo sada što nas to sutra očekuje. Ponovno onaj dupli program, u 20 sati će se igrati u skupini G, Engleska, Belgija, prenosimo na drugom programu, Panama, Tunis, ako baš želite, na HRT-u i Belgija, Engleska, tu u izravnom dvoboju za prvo mjesto, sve imaju isto međusobni omjer.